Od danas Medulin ponovno postaje središte mladih nogometnih talenata. Na terenima uz more održava se Istria Youth Cup 2024. Međunarodni turnir za uzrast U16, koji će okupiti neke od najpoznatijih nogometnih akademija iz cijelog svijeta. Idemo tim putem da gledamo gdje su najbolje akademije, u kojem dijelu Europe i da pokušamo njih dovesti. Do sad su bili stvarno velikani, engleski, italijanski, španjolski na ovom turniru i ove godine smo prvi put doveli Juventus, to je bilo onako velika želja, ali oni do sad nisu bili. Uz Juventus na turniru sudjeluju i drugi svjetski poznati klubovi poput Red Bull Salzburga i LA Galaxija, kao i domaće ekipe kao što su Hajduk i Gorica. Jedan ozbiljan turnir, internacionalni turnir gdje sudjeluju, ajmo reći, jedna od najboljih svjetskih akademija, plus ono što moram naglasiti, što mi je izuzetno drago, da će tu naša djeca, naši klinci, predstavnici Hajduka i Gorice imati priliku vidjeti gdje su u odnosu na najbolje naše svjetske akademije. Zahvalio bih se još jedan put svim sponzorima, općini, turističkoj zajednici, hotelu. Dugogodišnji smo partneri ovog hotela, općenito cijele grupacije. Uvijek smo bili zadovoljni, uvijek se sa zadovoljstvom ovdje vraćamo. Nadam se da će praćenje turnira biti što bolje. Stoga smo ove godine osigurali i live stream kako bi se turnir mogao pratiti u cijelom svijetu. Poručio je Grahovac, dok je direktor Medulinskog TZ-a istaknuo kako se organizacijom ovog turnira šalje poruka da je sportska infrastruktura u Medulinu na visokoj razini. Jako nam je bitno i da se to ovdje događa i ulažemo velike napore u taj segment. Zašto? Jer kao i sve druge destinacije u Hrvatskoj, nastojimo i mi uspostaviti jedan model održivog turizma, a takav je moguć samo na način da disperziramo to veliko sezonsko opterećenje i van sezone. I to upravo radimo između ostalog i na ovaj način. Voditelj sporta Arena Hospitality Grupe istaknuo je kako su sve ekipe stigle u hotel, te su prve povratne informacije što se tiče smještaja i terena vrlo pozitivne. Medulin stvarno opravdava svoj status, jedno od boljih destinacija u Hrvatskoj gdje je motiv dolaska sport, tu nije samo nogomet, već je atletika. Evo, ja ću reći da imamo 10-20 nogometnih terena, toliko smještaja mi bi vjerojatno u zimskim mjesecima sve rasprodali. Turnir je već godinama prepoznat kao platforma na kojoj mladi talenti stječu međunarodnu pažnju, a ujedno je i prilika za ljubitelje nogometa da uživaju u vrhunskim utakmicama u predivnom ambijentu Medulina. Turnir traje sve do 18. listopada.